Zdravko Jakov, privremena je zamjena ministra Banožića, koga vidite kao trajni nasljednik? Nikoga, to je odluka premijera. To će biti neko ko je njemu lojalan. I to je glavna odluka za to mjesto. Ja na to nemam utjecaja. Istovremeno si prema Ustavu vrhovni zapovjednik, odgovaraš za obranu i sigurnost zemlje. Ne piše do duše kako odgovaraš, ali tako piše u Ustavu. Prema tome, bit će onaj koga imenuje, koga odabere Plenković. I bilo bi dobro da mu taj ili ta koja to bude odmah skrene pažnju na to da dvije godine nije bilo sjednice vijeća za nacionalnu sigurnost. Zato jer on to ne želi. Dakle, to bi se trebalo dogoditi. A ministar bi trebao biti netko ko Plenković odabere, šta to mogu. Spominje se čak i ime. Ko će normalno komunicirati s mojim savjetnicima, jer ja sa ministrom imam i nemam puno dodirnih točaka. Dakle, mi nismo ista razina, moja razina. Razina predsjednika je premijer u ovoj stvari. Zato odgovornost za ovo snosi isključivo premijer, dakle za odabir osoba. Kako je to izgledalo zadnje tri godine, vidjeli ste? Ne mislim, rekao sam da to nije moja stvar. To nije moja stvar, bilo bi, gledajte, dakle danas ministri obrane, to je vrlo vidljiv i zahtjevan posao, ne? To je i politički posao, ja znam da to mora biti netko koji će biti jako odan šefu, posebno u HDZ-u. Moj ministar je bio Kotromanović, koji je jedan jako samostalan čovjek. Ali ne kažem da to mora biti, da takav izbor mora imati svatko, da takvu vrstu ministra mora vidjeti svatko. Neko će htjeti nešto drugčije, zato kažem, to je odgovornost Plenkovića. Bilo bi dobro da je to osoba koja je obrazovana, i to u pravim stvarima, inače dobro obrazovana, koja je vidjela dosta svijeta, koja bi mogla dobro razgovarati sa sugovornicima po svijetu, predstavljati Hrvatsku na jedan, ne salonski, nego aktivan menadžerski način. Muško, žensko, naravno, sasvim sve jedno. Jesam li šta propustio? To je to. Sigurno će se neko tako naći. Jedno od imena koje... Nemojte me o imenima pitati. A dobro, a pitati, nemojte me pitati. Nije, ja o tome ne, ja za to ne snosim odgovornost. Dakle, odabirom ministra, Plenković će pokazati što misli i što namjerava. Eto vas konzultirali? Ne, nisu i neće, ali to vas ne čudi, jel tako? Tako je bilo i zadnji puta, dakle. Odabrao je Banožića koji je morao otići u groznim okolnostima. Da, očekujem da dosta dobro surađuje s mojim suradnicima, sa mojim savjetnicima, to je taj rang negdje, sa mojim predstavnikom ureda, to su vrhunski obrazovani i iskusni ljudi i to je razina na kojoj se dinamički kontaktira i razgovara najviše. Tu sam naravno uvijek i ja, ali mora biti i predsjednik HDZ-a. Kažem predsjednik HDZ-a jer on ovdje nastupa s te pozicije i ministra bira po tom kriteriju. To prihvaćam. Mogu samo slegnuti ramenima i reći to njegovo pravo, ali njegova dužnost. I on odgovara za tu osobu, ali u potpunosti odgovara.